političara, kako ste vi to rekli, dakle, postoje, mislim da sve skupa na ovoj nacionalnoj razini, pa nije, mislim, niti 100 političara primilo prvu dozu cjepiva, dakle, predsjednik Republike je izrazio želju da to napravi. Mi smo kao vlada procijenili da je dobro da 10 ministara koji nisu predložili koronu također primi cjepivo. Ponudili smo isti tretman Hrvatskom saboru jer smatramo da je sabor minimalno jednako važan, ako ne i važniji od drugih institucija i to sve. Nema tu neke velike agende na razini vlade da se nekome uskrati u odnosu na ove koje su ih dobili. To su po meni važne političke poruke. U ukupnom iznosu doza riječ je zaista o malom broju ljudi.